hakerski napad, vidimo dakle da su ruski hakeri preuzeli odgovornost na Telegramu i društvenim mrežama, imate li potvrdu, s druge strane nisu preuzeli odgovornost za samo KBC Rebro, imate li informacije zapravo tko bi mogao biti krivac za taj hakerski napad i zapravo eto, kako osigurati da se tako više nešto ne ponovi, ipak ste član Vlade za nacionalnu sigurnost? Nekoliko stvari smatram važnim ovdje naglasiti. Intenziviranje cyber napada, kibernetičkih udara na institucije i na tijela u Republici Hrvatskoj i na gospodarske subjekte je učestalo od početka ruske agresije na Ukrajinu. Gotovo svakodnevno svjedočimo tim napadima, no ono što je svakako važno da naši građani znaju, dakle da Republika Hrvatska i vlada u okviru svih onih tijela koje su zadužene za sigurnost u Republici Hrvatskoj poduzima niz radnji. Početkom ove godine mi smo u naš sustav implementirali direktivu NIS2, gdje smo zapravo osnažili naše sposobnosti u okviru sigurnosno-obavještajne agencije kao središnjeg tijela za koordinaciju i praćenje svih radnji, svih mjera, svih aktivnosti u pogledu stvaranja sigurnosnih pretpostavki za umanjenje rizika od tih napada. Moramo biti svjesni da je iznimno teško u potpunosti spriječiti sve takve napade, no ono što je važno, a i jučer smo pokazali, demonstrirali u KBC u Zagreb, sposobnosti reakcije svih onih koji su osposobljeni i kojima je u nadležnosti postupanje u slučaju takvih napada. Samo u zadnjih 5 dana imali smo nekoliko sličnih napada i na druga tijela, dakle oni su intenzivni. Što je ovdje važno? Važno je da smo kroz ovaj zakon o implementaciji NIS2 direktive između ostalog zadužili čelnike tijela na poduzimanje niza radnji u pogledu smanjivanja ranjivosti na takvu vrstu napada. I drugo, da imamo u okviru sigurnosno-obavještajne agencije naš centar Scout koji svojim kišobranom pokriva sva državna tijela, svu kritičnu infrastrukturu i da i nadalje ulažemo i u sposobnosti ljudi i u nabavku najsuvremenije opreme kako bismo bili što otporniji na takvu vrstu napada. Ponavljam, vrlo je teško stvoriti takve sposobnosti da u potpunosti možemo odbiti u početnoj fazi te napade, jer koriste se raznim polugama, koriste se raznim metodama. Važna je tu sigurnosna kultura kod svih zaposlenika, toga moramo biti svi svjesni, da je to u ovom razdoblju, a i razdoblju koje dolazi, sigurno jedan od sigurnosnih izazova s kojima se moramo znati nositi. I stoga i kroz organizaciju, kroz zakonodavni okvir koji definira jasne nadležnosti, kroz investicije u osoblje i u opremu ulažemo velike napore da spriječimo mogućnost da takvi napadi imaju za posljedicu veliku štetu.